Helena iz Gospodina savršenog proslavila je 29. rođendan. Rođendan je proslavila u Parizu te iznenadila pratitelje prekrasnim prizorima. Podsjetimo, Helena je u šovu Gospodin savršeni došla do velikog finala, no Carlo je na kraju odabrao Kaju. Helena je nakon šova otkrila jesu li ona i Carlo ostali u kontaktu. Hvala Bogu ne, i ne bih to niti htjela. Intuicija joj je sve govorila. Helena je priznala kako je kroz šov imala osjećaj da možda nije Carlo prvi izbor, iako si to u početku nije željela priznati. Bilo je tu dosta trenutaka u kojim sam osjetila da ja nisam njegov prvi izbor, ali sam onda sebi govorila da to možda umišljam. Ali na kraju je moja intuicija bila u pravu. Iako je priznala da joj nije bilo lako, Helena ističe da je iz cijelog iskustva izašla jača i svjesnija sebe. Naučila sam da trebam uvijek slušati svoju intuiciju, moram biti svjesna svojih vrijednosti i da nikad neću dopustiti da me jedan muškarac ne poštuje i ne prihvati takvu kakva jesam. Helena iz Gospodina savršenog posljednjih dana živi punim plućima. Nakon što je 29. rođendan proslavila u romantičnom Parizu, atraktivna plavuša sada je otputovala na još jednu daleku destinaciju, egzotični Bangkok. Na društvenim mrežama podijelila je prizore iz Tajlanda, a pratitelji su odmah primijetili luksuzne kadrove uz rijeku, impresivne nebodere i tropsku atmosferu kojom se pohvalila. Helena je uz objavu otkrila i da je u Bangkoku dočekalo čak 32 stupnja, što je bio potpuni kontrast europskoj proljetnoj atmosferi iz Pariza.